I zato cjelokupno stvorenje iščekuje našu reformu, Kristovu reformu, Kristovu revoluciju u nama i taj novi život u nama. Tog Isusa, dakle, mi trebamo. To je istinska reformacija. I svako pozivanje iskrivljeno na povijesnu reformaciju, posebice kad se razbacujemo nekim teološkim terminima čije kontekste ni teologije koji iza toga stoje ne poznamo, je krivo. To je sektašanje. Ne. Navješćujte Isusa, vašeg osobnog reformatora, drugima. To je istinska jedina reformacija. Nemojte se dati ukalupiti u nekakve identitete, protestantski, ovaki, onaki. Budite otvoreni, navješćujte jedinog reformatora, Isusa Krista. Puno puta sam govorio o onoj ženi, bezimenoj, koja je upala u kuću Šimuna Gubavca, kad Isus bio tamo, na objedu. I onda je uzela onu skupocjenu alabastrenu posudu, nardove skupocjene pomasti. Razbila Isusu, Isusa pomazala, suzama uprala noge, kosom otirala. I kada su se Isusovi učenici pobunili, rekli, kakva rasipnost, moglo se prodati i pomoći siromasima. Vidite, oni još uvijek razmišljaju o reformi ovoga svijeta, struktura, siromaštvu. Isus kaže, pustite je, to što ona čini proročki čin, mene priprema za ukop. Isus govori o drugoj reformaciji, o drugačijoj revoluciji, drugačijoj promjeni. I onda kaže nešto super znakovito. Gdje god se bude propovjedalo evanđelje, govorit će se to što je ta žena učinila njoj na spomen. Pazite, nema ta žena ime. Ne znamo od kuda je došla, ne znamo kamo je otišla. Nema nikakvog identiteta po ljudskom mjerilu. Mi ne znamo od kuda je, mi ne znamo kako se zove, mi ne znamo kamo je poslije otišla. Mi ne susrećemo nigdje u evanđeljima poslije i prije. A Isus kaže, gdje god se bude propovjedalo njoj na spomen. Braćo i sestre, sjećati se geste te žene jedino je ispravno reformacijsko sjećanje. To je evanđelsko sjećanje. I ne samo to, biti poput te žene je istinska reformacija. Jer takvom gestom, zamislite si taj čin intimni, uć tamo gdje nisi poželjan, probiti se kroz ljudske barijere, kroz vlastiti sram, stid, mentalitete ovoga svijeta. Doći Isusu, silovito. I onda ta gesta, suzama prati noga, kosom otirati, pomazivati. To je jedini ispravni pristup jedinom istinskom reformatoru Isusu Kristu. U takvom susretu s Isusom se događa oslobođenje razuma i volje za istinu, odnosno za ljubav. I zato je to jedino istinsko reformacijsko sjećanje. Povijest je radionica Božja. Trebamo razmatrati, vidjeti što se tu povijesti događa. Gledati tragove Božje, znakove Božje. Ali budimo poput ove žene. Shvatimo kakav je Isus reformator. Nemojmo birati Barabu. Manimo se svih krivih evanđelja. Biramo Isusa. A njegov put je uzak. Njegov put je put križa. Njegova reforma nije ona reforma koju bismo mi najčešće željeli. Nije on došao samo da uredi naše materijalne, zdravstvene i druge probleme. On je došao da nas iznutra osloboditi. A ostalo će vam se nadodati. Zato nemojte promašiti. Ne dajte se. Uskim putem, za jedinim istinskim reformatorom, jedinom hridi na kojem se sve gradi, što neće propasti. Ostalo će sve propasti. Ostalo je sve gradnja na pjesku. Prijatelju dragi, Isus, taj jedini istinski reformator, je prisutan ovdje i sada, duhom. Otvorimo svoj duh. Daj da postane tvoj reformator. Daj da je tebe oslobodi. U najdublju dubljini tvoga srca, dubini tvoga srca. Bićeš sretan. Pođi za njim. Iskusi, opipaj to. Tog reformatora, tu reformaciju vam navještam. I to crkva navješta, crkva Isusa Krista. Jedinoga istinskoga reformatora Isusa
iz Nazareta. Amen, amen. Ja ću zamoliti glazbenike, a molim vas cijelu zajednicu da ustane, da se još jedan put u pjesme poklonimo tom istinskom reformatoru. I dok se klanjamo, drage prijatelju, još jedan put te pozivam, otvori svoje srce za istinsku reformaciju, za jedinoga istinskog reformatora, koji nije došao da uništi, nego da obnovi, da učini novo. Otvori srce onome koji je rekao, evo, sve činim novo, jer to je novi početak. Hallelujah. Isuse, naš spasitelju, otvaramo ti naša srca, pomozi nam da ih otvorimo. Učini novu reformaciju u nama. Oslobodi naš razum i volju za istinu i za ljubav. Daruj nam, Gospodine, novi početak. Proslavi se u narodu svome. Molim te, budi milostiv svima onima koji te još nisu iskusili. Pomozi im da te prime. I započni svoju revoluciju, reformaciju u njima duhom svojim, a u svima nama je dovrši do svoga dana, Gospodine. Molimo te radi imena Tvoga. Haleluja, haleluja.